Predsjedavajući, gospodin Eldrkin, dobrodošli u sudnicu. Izvolite, imate reč za svoje izlaganje. Tuželac Eldrkin, hvala gospodine predsjedavajući, časni sude. U ovom delu naše završne reči ja ću se pozabaviti situacijono uslovljenim ubistvima i predvidljivim ciljanim ubistvima za koje se optuženi tereti u pasusima 22 i 23.1 optužnice. Danas ću se uglavnom usred srediti na Tolimirovu odgovornost za ovo ubistvo, jer su ona predstavljala prirodne i predvidljive posljedice udruženog zločinačkog poduhvata da se prisilno presili i deportuje muslimansko stanovištvo iz Srebrenice i Žepe. Drugim rečima, to su takozvani zločini u ZP3. Međutim, Tolimir se takođe tereti sa svim vidovima odgovornosti po članu 7.1 za ove zločine pod tačkama 1 3 4 5 6 optužnice. Kao što je detaljno objašnjeno u završnom podnesku tužilaštva i kao što ću ja danas i ponoviti, dokazi da su Tolimir i njegovi potčinjeni iz bezbednostno obaveštajnih organa bili umešani u zarobljavanje, zatvaranje i nestanak žepačkih lidera, je, konkretno Avda Palića, je prilično ubedljivo i trebalo bi ga smatrati krivim za ovo ubistvo, ne samo zbog predvidljivih posljedica prinudnog preseljenja i UZP-a u vezi s tim, već zato što je Tolimir a, ovlastio i odobrio počinjenje ovih zločina i propustio da zaštiti one ljude koje su on i njegovi a, potčinjeni zarobili. Ako prvo pogledamo na situaciju uslovljena ubistva povezana sa Srebrenicom, nema potrebe da ponavljam sve dokaze na osnovu kojih je utvrđeno da su se ta ubistva dogodila, jer je to izloženo u završnom podnesku tužilaštva. Međutim, ja ću izneti nekoliko komentara u vezi sa nekima od tih incidenata. Prvo, u pasu su 22.1 pod A optužnice. Govori se o ubistvu devet bosanskih muslimana, muškaraca, koje su vojnici holandskog bataljona pronašli u polju nešto dalje i za bele kuće u potočarima. O tome se govori u pasusu 3.8.1 završnog podneska tužilaštva. Holandski očevici identifikovali su te žrtve koje su pronađene, poređene pored jednog potoka sa prostrelnim ranama, odnosno ustrelnim ranama u leđima. Identifikovali su ih kao bosanske muslimane. 2006. i 2007. godine sa livade gde su ti leševi viđeni, iskopani su ljudski ostaci i ti ostaci identifikovani su kao bosanski muslimani koji su bili vođeni kao nestali i uglavnom su bili iz potočara ili okoline. Dokazi o tome mogu se naći u dokaznom predmetu 67 i na stranama 3.4.8 do 3.5.1 u i-kortu. Također može se napraviti i e, druga referenca na spisak lica za koja se tvrdi da su nestala ili su mrtva posle zauzimanja srpeničke enklave, a to je dokazni predmet P1.777. Drugo, pod paragraf 22.2 optužnice, teret je optuženog za situacijalno uslovljeno ubistva u bratuncu i okolini kada su zarobljeni muslimani odvedeni tamo radi privremenog zatvaranja pre nego što su prebačeni na područje zvornika. Dokazi o ovim ubistvima opisani su u pasivima 383 do 396 završnog podneska tužilaštva. Treba napomenuti da najmanje jedan svedok bosanski srbin PW64 potkrepljuje ovo, a i muslimanski preživeli govore također o tim ubistvima u Bratuncu. Ona su se odigrala, naravno, u toku vremena kada je zamenik pukovnika Beara i zamenika Beare ili načelnik bezbednosti glavnog štaba sam pukovnik Beara bio u Bratoncu gde je organizovao sve za prebacivanje muslimanskih muškaraca na sever, na lokacije masovnog pogubljenja. Relevantni dokazi u vezi sa drugim situacijalno uslovljenim ubistvima izloženi su u istom delu završnog podneska tužilaštva u pasu ima 383 do 396, a osim ubistava u školi u Petkovcima, koja su opisana u glasima 6.5.0, 6.5.1 i 6.5.6 našeg podneska. Situacija na uslovljena ubistva. odigravala su se u danima pošto je VRS zauzela srebreničku enklavu. Razlog zašto se optuženi tereti za njih kao za predvidljive zločine pod UZP-3, za razliku od hiljada drugih ubistava muslimanskih muškaraca do kojih je došlo posle napada na srebrenicu, jeste da ova ubistva nisu bila visoko organizovana na isti način kao velika i složena operacija koju je konkretno nadgledao Beara kao i drugi Tolimirovi potčinjeni iz obavještajno bezbednostnih organa. Za razliku od toga, ovo su ubistva kao ona koja su se odigrala u centru grada Srebrenice, gde kao što će se sudsko veće možda prisetiti na jednom snimku. prikazanom na suđenju, vidi se leš u lokvi krvi, što se poklapa sa svedočenjem Dražana Erdemovića, koji tvrdi da je video jednog kolegu iz svog desetog diverzanskog odreda, koji je prerezao grkljan čovjeku u blizu centralne džamije. To se vidi na dokaznom predmetu P2799 na strani u ikortu broj 43. Ukoliko situacijalne uslovljene ubistva nisu bila tako organizovana i njima se nije, ni tako organi, njima se nije rukovodilo na tako brižljiv način kao što je bilo slučaj sa drugim ubistvima koja su izvedena masovno, može se postaviti pitanje kako se može smatrati da je Tolimir za njih odgovoren. Ovo pitanje i sam Tolimir postavlja u svom završnom podnesku gdje on kaže da se po tački UZP-a 3 može osuditi svako. Naravno, UZP kao vid odgovornosti ne znači da se može osuditi svako, već vas treba podsjetiti šta je potrebno da bi se učesnik u UZP-u osudio za zločine koji prevazilaze zajedničke ciljeve. Prosto rečeno, ono što je neophodno da bi se utvrdila krivica nekog učesnika u UZP-u za zločine koji prevazilaze obim UZP-a jeste da se utvrdi da je taj pripadnik izabrao da učestvuje u ozbiljnoj zločinačkoj aktivnosti znajući da će drugi učesnici u tom UZP-u možda počiniti dodatne zločine tokom izvršavanja zajedničkog zločinačkog poduhvata. Ukoliko je Tolimir svesno preuzeo na sebe taj rizik, kao što svakako i jeste, na šta ukazuje najjednostavnije činjenica da je on nastavio da učestvuje u UZP u koji se odnosi na prinudno preseljenje, onda ga treba osuditi i za te druge dodatne zločine koji su se desili. Zločini pod UZP-om 3 moje moraju biti prirodni i pred, prirodna i predvidljiva posljedica izvršenja UZP-a. Predvidljivo ovdje znači, citiram da je mogućnost da se će neki zločin možda biti počinjen dovoljno značajna da može biti jasna i to u napred jednom optuženom. To je od odluke od 25. juna 2009. iz predmeta Karadžić. Dakle, prag jeste da li je optuženi mogao da predvidi da će dodatni zločini biti možda neverovatni, ali da su makar mogući. Ukoliko primenimo tu analizu na situacijalno uslovljeno ubistvo za koje se optuženi tereti u ovom predmetu, ono što dokazi koji su ovdje izvedeni pokazuju jeste da je Tolimir i svako drugi koji je bio na tako visokom nivou i na tako visokom položaju gdje je bio tako dobro informisan u okviru VRSA i Zanimao se za posljedice operacija kao što su napad na Srebrenicu i etničko čišćenje toga grada. Svako u takvom položaju mogao je predvidjeti mogućnost da će doći do nasilja sa smrtonosnim posljedicama. Kao što smo čuli tokom celog suđenja zločini u vidu odmazde jesu nešto što su zaračene strane stalno činile u okolini Srebrenice i Srebreničke enklave od 1992. godine nadalje nasilje usmjereno na srbeničke muslimane moglo se predvidjeti jer je to bio deo politike da se etnički očisti područje koje je smatrano zemljom bosanskih Srba uključujući dolinu reke Drine. Dakle, ne može se tvrditi da Tolimir nije znao kakvo je istorijsko naselje, mržnja i politika etničkog čišćenja, koji su svi postojali još pre jula mjeseca 1995. godine. Još konkretnije dokazi ukazuju na to da je Tolimir znao da ubilačko nasilje ide ruku pod ruku sa operacijama etničkog čišćenja. Sada ću preći sa situacijom uslovenih ubistava u Srebrenici na predvidljiva ciljana ubistva trojice žepačkih verskih političkih i vojnih vođa Mehmeda Hajrića, Amira Imamovića i Avda Palića. Te ljude zarobila je VRS u vrijeme kada je Tolimir nadgledao posljednje korake oko preseljenja civilnog stanovništva žepe u julu mjesecu 95. godine. Da bi se naglasilo Ko, u kojoj meri je Tolimir bio angažovan oko sudbine ovih ljudi i oko operacije prisilnog preseljenja. oficir Umprofora Tom Dib video je da je Tolimir skinuo Mehmeda Hajrića sa posljednjih autobusa koji su napuštali Bokšanicu 27. jula 1995. godine. u vremenu Avdo Palić je u... E, Tolimir je bio u društvu Avda Palića koji je predvodio konvoj sa muslimanima od njihovih domova do linije sukoba u Kladnju. Predsjedavajući, gospodine Elderkin, kao i vaši prethodnici, trebalo bi da malo usporite jer je vaša brzina otežavajuća za posao sudskog zapisničara kao i prevodilaca. Izvolite, nastavite. Tužilac Palić je viđen sa Tolimirom u centru Žepe 25. jula 95. godine. Možemo da vidimo još jednu fotografiju iz knjige za ustavljanje fotografija. To je dokazni predmet p 2799 799 u ikortu je reč o strani 163 na kojoj se vidi Tolimir kako se rukuje sa palićem u žepi toga dana. U stvari, to je posljednja palićeva slika za koju znamo, na koji se on vidi još uvijek živ, on tu, on se rukuje sa čovekom koji je očigledno a, mogao da odlučuje o njegovom životu ili smrti. Kad je reč o odgovornosti konkretno za Palićevu sudbinu, ne bi bilo pretjerano ne reći da je Tolimir praktično a, sam vezao Palića ubrzo, pošto je Palić zarobljen. Tolemir je već slao obaveštajne izveštaje na osnovu informacija koje je dobio od Palića. Posle toga, Palić, koga je VRS smatrala ratnim zločincem, zbog toga što je na početku rata bio umešan u jedan napad na konvoj JNA, koji se kretao ka planini Zlovrh, Palić nikad nije mogao ni da se nada fer da se će prema njemu postupati na fair, human ili legalan način. Niti se mogao nadati da će ikada ponovo vidjeti svoju ženu i čerke. Posljednji trenuci koje je Avdo Palić proveo sa svojom porodicom jesu nešto što je sudsko veće čulo u dirljivom iskazu Esme Palić koja je svedočila pred sudskim većem. Navdo Palić je kasnije bio zatvoren u stanu oficira za bezbednost rogatičke brigade Zoran Zorana Čarkića. Čarkić se zatim konsultovao sa Bearom sredinom augusta i Palić je noću prebačen u tajni vojni zatvor Vanekov mlin u Bijeljini pre nego što je ponovo i to opet noću i tajno početkom septembra 1995. godine prebačen na neko nepoznato odredište, a tamo ga je prebacio oficir zadužen za obaveštajne poslove u glavnom štabu Dragomir Pećanac. Setićete se da nam je on govorio da je otišao da preuzme da, da, je vodio Palića kako bi ga predao na jednom parkingu u Han Pjesku u sred noći generalu Jovu Mariću koji je bio vazduhoplovni general i to se uklapa sa Pećančevom pričom da je on ubrzo posle rata i umro. E, međutim, tek pošto su stražari Istočno-Bosanskog korpusa u tajnom zatvoru i glavni štab VRS i dobili dežurnog oficira i dobili potvrdu da e, pećanac nastupa u ime sektora za obaštene bezbednostne poslove glavnog štaba, tek su tada predali Palića pećancu. Tokom svih tih nedelja koje je proveo u zatočeništvu, VRS je naziva ne svojim imenom, već šifrovanim imenom Atlantida, što smo prvi put vidjeli u dokumentu od 30. jula 1995. godine, koje je Čarkić poslao sa Tolimirovim odobrenjem. Tu je detaljno objašnjeno kako se Atlantida drži na bezbednom na lokaciji koja je udaljena od drugih zatvorenika muslimana iz Žepe. To je dokazni predmet P1434. Svi ovi dokazi ukazuju najmanji mogući zaključak da je Tolimir mogao da predvidi mogućnost da će Palić možda biti ubijen. Tolimir je znao da je Palić zatvoren, da ga kontrolišu ljudi koji su pod njegovom komandom i pod njegovom vlašću, koji su svega nekoliko dana pre toga izveli najveću operaciju ubijanja u Evropi posle drugog svjetskog rata. Budući da je Tolimir komandovao i nadgledao one ljude koji su zarobili, zatvorili i zatim učinili da Palić nestane, izgleda gotovo banalno da se kaže da nemo, nema, nikakve sumnje da je Tolimir predvideo da Palić možda neće i neće ostati živ. S obzirom na dokaze, međutim, sudsko veće ne bi trebalo samo da osudi Tolimira za ubijstvo ovih rukovodilaca iz Žepe, s obzirom da je on odgovoran po UZP-3, već također s obzirom na njegovo činjenje i nečinjenje koje smo izložili sada kao i u svom završnom podnesku, a po drugim vidovima odgovornosti po članu 7.1. Ti drugi vidovi odgovornosti, ako ih stavimo na stranu, kako bismo dodatno naglasili meru u kojoj je tolimir mogao da predvidi moguće zlo koje može zadesiti ne samo paličević također i hajrića i mamovića zamoliću vas da se također prisjetite i reči generala mladeća iz video snimka koji je prikazan u toku suđenja kada se on kada on ulazi u jedan autobus za drugim kojim se prebacuje muslimansko stanovništvo iz Žepe. Oni se odvoze iz grada, Mladića snimaju i njegove reći više su upućene kameri nego tim sirotim muslimanima koji su istrani iz svojih kuća, kao što sada možete vidjeti na ekranu. To je dokazni predmet 52798, ovo je jedna zaustavljeni snimak. Možda ćete se setiti da Mladić kaže nema više opraštanja, sada vam dajem vaš život kao poklon. Rukovodstvo u glavnom štabu VRSA, posebno general Mladić naravno, ali također i general Tolimir, bilo je zaduženo za sve odluke koje su se odnosile na sudbinu Žepačkog stanovništva, uključujući i to da su imali moć da odlučuju o životu i smrti muslimana koji su prošli kroz njihove ruke. Tolimir s obzirom da se bavio pitanjem zarobljenika tokom čitavog rata i da je bio obavešten o svim ključnim, o svim događajima od ključnog vojnog značaja, a u slučaju operacije oko Žepe pošto je bio konkretno umešan i zadužen za neke stvari na terenu, znao je da Žepačkim muslimanima uključujući rukovodioce postoji preti ozbiljna opasnost u slučaju da budu zarobljeni kao ratni zarobljenici u toku operacije prinudnog premeštanja. Što se tiče Hajrića i Mamovića i Palića, oni nisu bili pošteđeni, životi im nisu bili dati na poklon, već su umjesto toga bili zarobljeni, zatvoreni i ubijeni pre nego što su ubačeni u zabačeni zajednički grobu u Vragolovima, gde su njihovi posmrtni ostaci pronađeni tek posle mnogo godina. Uzgred sam pomenuo i činjenicu da Hajrić i Mamović i Palić nisu bili jedini žepački muslimani koje je vrs zarobila pod nadzorom Tolimira i njegovih podčinjenih preko 40 drugih muškaraca, uključujući Hamdiu Torlaka, koji je još jedan rukovodilac iz žepe, bili su zarobljeni i držani u rogatici na istoj lokaciji kao i Hajrić i Mamović. Svi ti ljudi bili su istirani iz Žepe sa ostatkom stanovništva u julu mjesecu 1995. ali su izašli iz zatvora VSA tokom razmene zarobljenika posle daytona u januaru mjesecu 1996. godine. U periodu dok su Hajrić, Imamović i Palić bili u pritvoru, a posle toga i nestali, ne samo da su i druge žrtve prinudnog preseljenja iz žepe držane u rogatici, već je VRS činila velike napore da dođe do žepačkih muslimana koji su pobegli preko Drine u Srbiju. Osim toga, u toku je bilo i uništavanje javnih zgrada i privatnih domova u Žepi kako bi se muslimanima omogućio bilo kakav povratak tamo. O svemu se tome do detalja govori u završnom podnesku tužilaštva. Sve to pokazuje da su se napori VRSA da zaključi etničko čišćenje Žepe nastavili i pošto su posljednji autobusi otišli iz Žepe krajem jula 1995. godine. Ti napori još uvek su bili u toku u vrijeme kada su trojica rukovodilaca zatvorena i kada su kasnije nestali. Prema tome, njihova ubista, bez svake sumnje, desila su se budući da su pripadnici UZP-a oko primarnog preseljenja želeli da kompletiraju svoj e, posao oko čišćenja žepe od muslimanskog stanovništva. Sada bih želio da se pozabavim nekim pitanjima koje je Tolimir iznio u vezi sa ubojstvima u žepi u paragrafima 472 do 496 završnog podneska u paragrafu 478. Tol Tolimir piše, citiram, Osnovna pitanja vezana za ova navodna ubojstva su sljedeća. Tko je izvršio ova ubojstva i pod kojim okolnostima? I da li je Tolimir mogao razumno predvidjeti ta ubojstva? Tolimir se ne tereti za sudjelovanje u tim ubojstvima. Kraj citata. Odgovarajući na prvu točku ove ovaj argumentacije, nije neophodno utvrditi identitet konkretnih ubojica pod uvjetom da postoje dokazi izvan razumne sumnje da su rukovodioci muslimana iz žepe bili ubijeni, što se vidi na temelju okolnosti njihovog nestanka i rezultate ekshumacije na mjestu masovne grobnice Vragolovi. Relevantni forez, forenzički dokazi navedeni su u paragrafu 475 završnog podneska tužilaštva. Kada je riječ o okolnostima njihovog nestanka, to je obrađeno u paragrafu 478. Odgovarajući na drugu tvrdnju, naime da se Tolimir ne tereti za sudjelovanje u tim ubojstvima, kao što sam i rekao kada sam počeo sa svojim govorom, Tolimir se i tekako tereti po svim vidovima odgovornosti prema članu 7.1 za te zločine, a ne samo u okviru UZP-a. Ponovo želim podsjetiti časno vijeće, kao što ste već čuli od gospodina Van Der Puja, da je Tolimir imao dužnost da zaštiti zatvorenike i da se to odnosilo na rukovodioce iz Žepe kao i u istoj mjeri koje se to odnosilo na muškarce i mladiće koji su bili zarobljeni nakon pada srebrenice tolimir ne samo da nije izvršio tu dužnost nego su njegove aktivnosti preko podređenih uključujući Bearu, pečanca i čarkića direktno doprinjela smrtima harića i mamovića i palića da se vratimo sada završnom podnesku Tolimirom. on dalje iznosi šta je bilo sa Hajrićem, Imamovićem i Palićem kada su bili u zatvoreništvu i u paragrafima 482 do 486 opisuje navodno korektno postupanje prema tim zarobljenicima prije nego što zaključi sljedeće, citiram Imajući na umu da su Mehmet Hajrić i Amir Imamović bili smješteni u odgovarajućem prihvatnom centru da su bili tretirani kao ratni zarobljenici, da su bili registrirani od strane Međunarodnog komiteta Crvenog križa i da im je bilo omogućeno da šalju pisma svojim porodicama njihovo navodno ubojstvo, ne može se smatrati nečim što se razumno moglo predvidjeti. Tolimirova uputstva sadržana u ovom dokumentu, a to je dokazni predmet P1434, pružaju dodatnu potvrdu da se Tolimir zainteresirao za korektno postupanje prema ratnim zarobljenicima iz žepe. Kraj citata. Nadalje u paragrafu 495 svog podneska Tolimir napominje, citiram, Tolimir je već otišao za Grahovo i Glamoć, to jest na front tamo, tada 30. jula 95. Kraj citata kao što sam već naglasio govoreći o situacijama uvjetovanim ubojstvima, pitanje predvidljivosti je nešto što je centralno u analizi odgovornosti Tolimira za ta ubojstva u skladu sa UZP-3. Dakle, važno je da se pogleda ovo što je Tolimir ovdje naglasio. Naime, da su uvjeti u kojima su Hajrić i Imamović držani, činjenica da su bili registrirani kod Crvenog križa i da su mogli slati poruke svojim porodicama, nešto što je značilo da mogućnost da bi oni mogli biti ubijeni je bila nešto što nije bilo predvidljivo Tolimoru koji je otišao u drugi dio države krajem jula 1995. Zapravo dokazni materijal pred pretresnim vijećem ukazuje na suprotan zaključak da je Tolimir znao za mogućnost da će zarobljenici prema kojima se činilo da se korektno postupa zapravo bili u opasnosti a njegov odlazak za Grahovo i Glamoć ne podrazumijeva da on više nije znao što se događa u istočnoj Bosni. Već sam detaljno govorio u kojoj mjeri ubojstvo Avde Palića bilo predvidljivo Tolimiru. Kada je riječ o Hariću i Mamoviću, općenito to predvidljivost njihovog ubojstva je nešto što je obrađeno u završnom podnesku tužilaštva, a posebice u vezi sa njegovim komentarima o Hajrićevom i Imamovićevom ubojstvu kao nečem što nije predvidljivo, jer su te žrtve koliko je on znao, bile e, izložene korektnom postupanju i registrirani kod Međunarodnog crvenog križa. To predstavlja samo jedan e, zaklon koji bi trebao omogućiti Tolimiru i VRS-u da tvrdi da su postupali prema zarobljenicima u skladu sa njihovim dužnostima prema međunarodnom pravu. U stvarnosti, kao što smo čuli u iskazima, na primjer, Mehe Džebe i Torlaka, uvjeti u zatvoru Rogatica bili su užasni. I ne samo da su bili užasni, nego i dokazi jasno pokazuju da su podređeni iz uh, organa bezbjednosti i obaveštajnih organa, uključujući načelnika bezbjednosti Drinskog korpusa VRS-a Vujedina Popovića, da su svi ti podređeni djelovali jednom sistemu koje je treba omogućiti zlostavljanje i ubojstvo zarobljenika, kršeći nastojanja Međunarodnog crvenog križa da se registriraju. Tu se zapravo pozivam na uputstva od Popovića od 20. septembra 1995. da se prikriju događaj gdje su zarobljenici koje je VRS držao ubijeni dok su bili u zatvoru, to je dokazni predmet P2257, a govori se o tome u paragrafu 481 do 484 završnog podneska tužiloštva. Očigledno u skladu sa tim uputstvima Popovića, posjetioci iz Međunarodnog crvenog križa koji su odlazili u zatvoru u Rogatici, čuli su negdje krajem dobra 1995. da su trojica od muškaraca koji su oni registrirali u zatvoru u julu, citiram, pobjegli u periodu između dvije posjede Međunarodnog crvenog križa. Dvojca od trojce tih navodnih pobjeglih zarobljenika su bili Hajreć i Imamović. Taj izvještaj Međunarodnog crvenog križa je dokazni predmet 52253. Kao dalji dokaz da je registracija i evidencija o zarobljenicima nešto što ne sprečava mogućnost da će oni biti ubijeni, moram podsjetiti vijeće na sudbinu pacijenata iz Milića. Vođena je evidencija za vrijeme njihovog liječenja u bolnici, da, ali oni su ipak pre, poslije toga bili predani Vojadinu Popoviću i kasnije ubijeni. Zapravo je predavanje pacijenata iz Milića Popoviću se odigralo nedugo nakon što je Tolimi razgovarao sa Popovićem 22. jula i rekao mu, citiram, uradi svoj posao. Ta priča o zarobljenicima i ispravka se, da priča o pacijentima iz Milića, potvrđuje jedini razuman zaključak, naime, da u okolnostima nakon operacije ubojstva iz Srebrenice je Tolimir mogao predvidjeti mogućnost da bi čak i oni muslimani koji su registrirani i zabilježeni od strane Međunarodnog crvenog križa ili nekog drugog, da bi ti ljudi isto tako mogli biti poubijani. Kada je pak riječ o Tolimirovom odlasku za Grahovo i Glamoć 30. jula, činjenica da je bio na zapadnom frontu nije onemogućila Tolimira, pomoćnika komandanta za obavještajne i bezbjednosne poslove, da bude u potpunosti informirano o pitanjima koja, koja, su se događala na istoku zemlje. Evo, jedan primjer je dopis Tolimira od 3. septembra 1995. godine raznim odjelima Obavještajno bezbjednostnih službi vrs to je dokazni predmet 2250, koji se detaljno bavi pitanjima vezanim za zarobljenike, uključujući one u istočnoj Bosni. Želio bih zaključiti moju prezentaciju time što ću podsjetiti časno, časni sud o tome što znamo o sudbini Hajrića Imamovića i Mamovića i Palića. Hajrić i Mamović bili su držani u jednoj čeli koju su drugi zarobljenici u Rogatici zvali zloglasna soba. Meho Džebo je u svom iskazu rekao da su e, tu sobu zvali zloglasnom, e, citiram, zato što je 90% vremena koje čovjek provodio tamo e, dolazilo do mučenja, prebijanja, mogli su se čuti krikovi, plakanje zazivanje pomoći i tako dalje. Kraj citata. Oni koji su preživjeli tu zloglasnu sobu potvrdili su džebi da su Hajrić i Mamović, kao i još jedan čovjek, Mujo Hođić, čiji su ostaci također pronađeni u grobnici u Vragolovima, bili među onima koji su redovno prebijani. Negdje tokom augusta 1995. Hajrić i Mamović odvedeni su tokom noći. U vremenu mi znamo da je Palić bio držan u zatvoru potajno i negdje bio izdvojen. On je na kraju također odveden tokom noći, početkom septembra 1995. odveo ga jedan čovjek, Dragomir Pećanac, koji je radio za Tolimira i koga je vijeće vidjelo ovdje u ovoj sudnici. Mi nemamo dokaze o tome kako se sa Palićem postupalo tokom vremena dok je bio zatvoren, ali imamo dokaze iz njegove grobnice koji su isti kao i oni koji e, vrijede hajrića i Imamovića. Sva trojica su na svu trojicu je otvorena vatra i zaključak autopsije Avde Palića e, glasi ovako. Došlo je do nasilne smrti koja je uzrokovana e, direktno zbog ozljede glave, fraktura e, Čeone kosti sa strane gornje vilice, e, rebra 5, 6, 7 s desne strane, 2, 3, 4, 6 i 9 s lijeve strane izazvani su projektilima iz vatrenog oružja. To je dokazni predmet 586. Česni sude, ova tri nesretna čovjeka nisu umrla lako, niti se radilo o ljudima koji su ubijeni zbog situacije koja je bila takva nakon pada Srebrenice. Oni zaslužuju pravdu kao i tisuće drugih žrtava za koje se optuženi tereti ovom predmetu. Ovo je završetak moje prezentacije, a sada slijedi gospođa Hasan, predsjedavajući. Zahvaljujem se gospodine Elderkin. Welcome to the courtroom, Ms. Hassan. You have the floor now. Dobrodošli u sudnicu, gospođo Hassan. Imate riječ. Imajte na umu da gospodinu Mekloske treba još nekoliko minuta prije završetka današnje sjednice. Izvolite, imate riječ. hvala. Dobro večer svima. Dobro večer. Časni sude. Časni sude, teško je govoriti o utjecaju onog što se dogodilo u Srebrenici i Žepi tokom 95. Teško je govoriti o utjecaju od tih događaja koji su osramotili čovječanstvo. Međutim, pokušat ću. Protjerivanje stanovništva Srebrenice i Žepe, kao i odvajanje i ubojstvo na hiljade muškaraca i mladića i srebrenice nanijeli su nepopravljivu štetu bosanskim muslimanima iz istočne Bosne. Ono što je ostalo su nagorili ostaci stanovništva Srebrenice i Žepe koja se i danas bori za svoj opstanak. Društvo koje je ostalo nakon događaja u julu 95. društvo koje je nastalo na temelju jednog ubilačkog, zločinačkog poduhvata je jedno očajničko uh, društvo, društvo koje se istovremeno drži prošlosti i boji se. To je društvo koje je izgubilo svoje rukovodioce i svoj identitet. Tokom ovog suđenja vi ste čuli i dobili dokazne materijale o muškarcima koji su morali pretrpjeti bolno razdvajanje od njihovih porodica i nesigurnost koja je uslijedila zbog toga što nisu znali što će se dogoditi njihovim najdržima kao i onom što njihovi e, tamničari spremaju njihova nesigurnost pretvorila se u strah jer su bili prisiljeni da ostave identifikacijane dokumente i lične stvari u potočarima, sandićima i na drugim mjestima gdje su bili zatočeni. Oni koji su zatočili su ih odlučili držati u dehumanizirajućim uvjetima, oduzeti im prava koja bi trebala imati kao ljudska bića. Odluka da ih se brutalno zlostavlja, je pretvorila njihov običan strah u najgori užas. Ti su ljudi proživjeli zastrašujuće trenutke kada su stavljani u autobuse i kamione, po neki put su im čak i vezivane oči i ruke i zatim su bili odvođeni na ranije odebrana mjesta gdje je došlo do egzekucije. Više od 7000 muškaraca i mladića proživjelo ovaj užas i bol prije nego što su se suočili sa nasilnom i nemilosrdnom smrću. Mali je broj muškaraca preživio ova strašna uh, uh, ubojstva. Neki od njih su bili dovoljno hrabri da sjednu ovdje pred vama i prenesu vam sve strahote koje su im se dogodilo. Nije tako davno bilo da je među nama se našao PV21, koji je zapravo pravo čudo. Jedan mladić koji je protiv svih šansi uspio izaći živ nakon egzekucije masovne u Orahovcu. On je bio svjedok nečeg nepojmljivog ubojstva stotina muškaraca koji su bili oko njega, uključujući njegovog oca. Drugi sretni preživjeli su vam ispričali kako su uspjeli izbjeći smrti. Sjetit ćete se PV-18 koji je nakon što je teško prebijen i zatim na njega je pucano, nakon što je vidio da su mu poubijani rođaci, pronašao negdje u sebi snage da se pravi mrtav na jednom obronku u nezuku i dok mu je krv isticala iz usta. On je bio u takvom stanju međutim uspio izbjeći egzekuciji. Sjetite se PV15 koji se sakrio iznad, ispod mase ljudi koji su bili smaknuti pred njegovim očima u petkovcima. Ti su ljudi svi pretrpjeli i fizičke ozljede i ogroman mentalni strah. Svi su ti ljudi i ubijeni i oni koji su pobjegli prošli kroz najgore užase u rukama onih koji su bili dio ovog uzdruženog zločinačkog poduhvata. Nakon što su bili iskorjenjeni iz svojih domova, sa svoje zemlje, iz svoje okoline i svega što im je poznato, žene su morale da prožive strašne boli kada su im rođaci bili odvođeni u potočarima prije nego što su one odvedene u kladanje. Ta razdvajanja su izazvala stres i strah među tim ženama i nakon njihovog dolaska na bosanski teritorij još uvijek im predstavljaju traumu nakon 16 godina. Vi ste čuli iskaze cijelog niza udovica iz Srebrenice i rođaka žrtava, ali sada bih ih ja željela dati glas kako biste ga mogli u nekoliko riječi čuti u ovoj sudnici utjecaj tog razdvajanja je opisala Razija Pašagić koja je rekla, citiram, to iskustvo da sam odvojena od svog supruga, brata i prijatelja je nešto jako teško. Živim, ali moj život ne postoji. Ili možda da kažem, moj se život nastavio, ali ja ne postojim. Ubojstvo muškaraca bio je jedan ogroman korak usmjeren prema uništenju i žena i djece. Godinama su bus, bosanske muslimanke živjele u stalnoj nesigurnosti i e, na mukama pitajući se šta se dogodilo njihovim najdražima. Mučile su ih misli o tome kako su njihovi najdraži umrli, gdje, da li su bili mučeni, jesu li bili gladni. Čuli ste uvjerljive dokaze o srebreničkom sindromu i psihološkoj traumi koja su proživjela te žene. Teofika Ibrahim Fendić iz Vive žene organizacije je opisala simptome koje pokazuju te žene. Među njima su strašne noćne more, osjećaj straha, nervoza i agresivnost. Uništena im je volja za životom. Te žene osjećaju strašnu krivicu. Mnoge od njih žele da su one umrle. Hanifa Hafizović, a u spis je ušla i njena izjava, to je P1522, rekla je, citiram, protiv Boga se ne može, a ako mi Bog sutra pokaže milostivost i ja umrem, bit ću sretna. Druge žene su pokazale da su sklone autodestruktivnom ponašanju. Osim ozbiljnih mentalnih patnji, proživljavaju i fizičke patnje. Nakon što je DNK uparivanje uznapredovalo, žene i djeca su počeli saznavati o tome šta se desilo sa njihovim nestalima nakon godina nesigurnosti. Međutim, muke ih dalje muče jer kada su saznali da su njihovi najdraži e, mrtvi, još uvijek se ne zna gdje su neki njihovi e, dijelovi tijela, jer su mnogi od njih na lokacijama koje one, za koje one ne znaju. Proces ponovnog pokapanja je on onemogućio tim ženama da e, pokopaju svoje e, najdraže u skladu sa vjerskim i nacionalnim običajima to također pogoršava njihove mentalne patnje teško je govoriti o nekom dugotrajnom oporavku tih žena čak i kod onih koje su na liječenju njihovo uvjet njihovo stanje i dalje itekako teško a kod nekih se i pogoršava sindrom srebrenice i dalje muči mnoge žene i poredice, s obzirom na to da mnogi od nestalih muškaraca još nisu identificirani. Nebrojene porodice i dalje žive ne znajući, možda neki neće nikada ni saznati. Sjetite se Mirsade Malagić. Omer Malageć je pokopan prije samo tri godine. Njen muž i srednji sin su pokopani tek 2010. Mi znamo da su posmutni ostaci njenog sina Admira Malagića pronađeni na sekundarnoj masovnoj grobnici koju sada zovemo cesta Čančari 6, koja je bila prvenstveno povezana sa egzekucijama na ekonomiji Branjevo, Pilica. Ostaci njenog supruga Salka pronađe su na cesti Čančari 10, također vezano je za tu ekonomiju otac njenog muža pronađen je u sekundarnoj masovnoj grobnici cesta Čančari 3, koja je povezana sa egzekucijama u Kozluku, a nje najstari sin Elvir Malagić, koji je u julu 1995. imao 19 godina i dalje je među nestalima. Elviru bi danas bilo 36 godina. Malagić. Vrijeme je stalo za Mirsadu Malagić. Ona čeka, kao i hiljade drugih koji pate, jer ne znaju kakva je sudbina njihovih sinova. Mnogi se nadaju. Samila Salčinović se ne želi preudati, jer se nada da će se njen suprug pojaviti. Nju ste i čuli njen iskaz. Možete naći e, njenu izjavu u dokaznom predmetu P1524. Priča koju je ispričala Mirsada Malagić, Samila Saličinović i sve druge Udovice i Srebrenice čije izjave je tužilaštvo priložilo, tek su uh, malobrojne priče među hiljadama tragičnih priča drugih porodica iz enklava Istočne Bosne porodica koje su rašla, rašlanjene i kojima je njihova imovina oduzeta. Čuli smo dokaze i o tome da čvrste porodične jedinice više ne postoje. Čuli smo kako oni koji su nekad vodili društvene živote sada se izoliraju i e, osjećaju strah i nepovjerenje prema drugima. Čuli smo i da ti koji su preživjeli nisu našli mir. To je rekla i Nura Efendić, udovica iz Srebrnice koja je ostala bez supruga i dva sina. Ona je rekla da ona nije jedina u toj situaciji, ali i činjenica da zna da ih ima na hiljade koji dijela njunu sudbinu joj ne predstavlja nikakvu utjehu. General Tolimir, jedan od ključnih pripadnika najviših ešalona VRS-a koji je živio i radio u toj regiji, znao je kao čovjek koliko su muškarci bili značajni u toj tradicionalnoj, patrijarhalnoj, društvenoj strukturi bosanskih muslimana u istočnoj Bosni. Time što su pobili dvije ili tri generacije muškaraca iz Srebrnice, Bosansko-Srpske snage i Tolimir znali su, a imali su i tu namjeru što je očito iz njegovih postupaka, da ta ubijanja imaju katastrofalne posljedice i znali su da će takve posljedice uh, zadesiti cijelu grupu. Uklonivši stubove tog društva, muškarce, rukovodioce, zajamčili su da će doći do potpunog rasapa među preživjelim članovima te zajednice i pobrinuli su se da povratka nema. Slijedom toga nestala su cijela prezimena, cijele porodice, primjerice prezime Hanife ha Hazifović e, nestalo je jer je nestalo 18 muškaraca iz njene porodice nakon pada Srebrenice nema muškaraca koji bi to prezime prenijeli na nove naraštaje. Patnja i trauma tih žena koja je posljedica činjenice da su muškarci pobijeni još je pogoršana činjenicom da su oni prognani dokazi pokazuju da nisu uspjeli usp normalizirati svoje živote. Oni su, mnogi među njima su vodili prilično e, prosperitetne živote prije rata, pod vodstvom, zaštitom e, svojih supruga i očeva. Sjedokinja Rahima Malkić je, kao što je sama rekla, živjela lijep život. Živjela je sa djecom i suprugom, obrađivali su zemlju, imali su ovce, krave, konja i kokoši. Imali su u posjedu jednu kuću, gradili drugu, ali nakon što su izbačeni iz svog doma u julu pet i nakon što su ostali bez muških članova svoje obitelji život se promijenio i sada jedva um, slažu kraj s krajem velika većina žena nije bila u stanju vratiti se u normalan život naći posao kako bi same uzdržavale svoju obitelj prisiljene su bile godinama živjeti u improviziranom smještaju samila salčinović koja je u vrijeme pada srebrenice bila se tek udala za svog supruga ostala je bez devet muškaraca u svojoj obitelji uključujući supruga kao izbjeglica nije mogla pronaći posao ona uzgaja povrće na malom, maloj parceli zemlje gdje živi bez tekuće vode a izvor vode joj je bunar koji obično presuši tokom ljeta Bosanske muslimanke iz, iz istočne Bosne e, duboko su propatile zbog e, toga što su bile prisiljeni, prisiljene, preuzeti na sebe odgovornosti koje su inače obavljali muškarci u njihovom domaćinstvu, u njihovom društvu. One su se nekada oslanjale na svoje muškarce koji su bili obrazovani, oni su se bavili zvaničnim porodičnim e, poslovima i u, u konačnici ih uzdržavali. Članovi ovog udruženo zločinačkog potvata bili su potpuno svjesni toga. Znali su da će kad pobiju muškarce e, s tubokom e, narušiti temelje ove grupe u cijelini. Fizičko uništenje e, domova i e, džamija u Srebrenici i Žepi koje je opisano u podnesku tužilaštva u paragrafima 470 do 473 Um, I u paragrafu 377, kada je riječ o srebrenici kao i ubijanje muškaraca i uh, fizičke i duševne patnje koje su rezultirale iz toga, um, te činjenica da su uh, protjerane, sve to um, pre, onemogućilo je onima koji su preživjeli te strahote da se vrate kući. Možda ćete se sjetiti... Um, što je rekla Mirsada Malagić kada su ju pitali zašto se ne vraća kući. Rekla je, tamo je nemoguće živjeti. Objasnila je, citiram, svatko tko preživi srebrenicu, ko preživi rat, koji prođe sve ono što smo mi doživjeli, vjerujte mi, tamo ne može živjeti. Rahima Malkić, koju niste čuli um, sjedočiti, svjedočiti, ali čiji je iskaz u svoj pitala je kako se mogu vratiti kad Pola moje porodice više tamo nema. Njen suprug i dva sina nestala su nakon pada Srebrenice i ona pita kako ću ja obnoviti svoj, svoju kuću. Nemam e, muškaraca koji bi mi u tome pomogli. Žene e, smatraju da se ne mogu vratiti kućama same i u većini slučajeva niti nemaju kuće koje bi se vratili. U Žepi nije ostalo ničeg. Njihove su kuće spaljene, nema ni fabrika ni radnih mjesta na koje bi se mogli vratiti mnogi stanovnici Žepe e, preselili su se u druge dijelove svijeta e, s obzirom da su uvjeti e, u Žepi e, nepovoljni za život kao što je to i rekla i opisala esma palić niti se bosanska mladež istočne bosne želi tamo vratiti oni sanjaju o tome da će u potpunosti napustiti Bosnu i ne zaboravimo uh, te uh, mlade omladinu bosanskih muslimana istočne Bosne one koji su preživjeli koji su preživjeli a koji su sada suočeni sa znatnim preprekama jer se ne mogu prilagoditi društvu uh, loše se koncentriraju pate od noćnih mora flashbackova uh, strahovanja problema u ponašanju to su oni koji su ostali bez očeva stričeva djedova koji nemaju uh, muškarca u obitelji koji bi im bio uzor i to im je uh, otežalo prelazak u uh, odraslu dob nemaju um, uzor u obitelji niti osjećaj identiteta ono što je, si što je sigurno jeste da će utjecaj i posljedice koje je ostavila ova operacija uh, ubijanja za sobom se još godinama osjećati. Utjeca etničkog čišćenja na stanovništvo Srebrenice i Žepe, kao i odvajanje muškaraca i njihovo hladnokrvno ubijanje, prouzročili su neizmjernu patnju i štetu za tisuće, desetke tisuća preživjelih koji su osuđeni na, na to da prožive svoj život u tjelesnoj i duševnoj patnji. Utjecaj na tu grupu je bio katastrofalan, a e, krajnji rezultat je bio e, sračunat. Bila je i namjera da se ne ostavi nade za daljnim opstankom ili životom za stanovnike Srebrenice i Žepe. Nastala sam časni sude e, prikazati e, najprisutniji e, e, i najteži utjecaj koji je to imalo na pojedinci bosanske muslimane u istočnoj Bosni u cjelini. ali možda je najbolje da završim tako što ću vam prenijeti riječi Amera Malagića, e, e, rođaka srebreničkih žrtova koji je rekao zamislite što je to učinilo našim porad, porodicama, a stvarna situacija još je gora. To je časni sude e, utjecaj na koji je, koji je na njih imala smrt više od 7000 bosanskih muslimana, muškaraca iz istočne Bosne i protjerivanje ostalog stanovništva. To je taj neopisiv, ta neopisiva bol hiljada porodica i to je časni sude taj trajni i duboki utjecaj, namjeravani trajni i duboki utjecaj koji su te krive odluke i postupci rukovodstva VRS-a, IRS-a i generala Tolimira na njih imali. Predsjedajući, hvala gospodine, gospođo Hasan. Sada, gospodine Mekloski, um, vi imate riječ za ovih preostalih deset minuta. Mr. President, I Gospodin Mekloski, gospodine predsjedavajući, nema mnogo toga što bih još trebao reći. Riječi koje sam stavio na papir i želio izreći, nekako nemaju više te vrijednosti kako sam zamišljao da će imati nakon što smo čuli ono što su moje kolege i prijatelji imali za reći prema tome želim vas podsjetiti na jednu stvar a to je general tolimir kada pogledamo njegovu namjeru je li on e, sam počinio taj užasan zločin ili je bio tek netko e, koji je pomagao u počinjenju tog zločina mi znamo da je general tolimir e, veoma e, bistar e, čovjek koji ostavlja dojam jedan od najviših najviše pozicioniranih trojice četvorice tog strašnog glavnog štaba i njihovog etničkog čišćenja on je taj koji stoji ovdje kao primjer vojništva VRS-a i njegovi postupci su nešto što će se proučavati i o čemu će se suditi i prosuđivati tokom povijesti on je čovjek koji pa postupa po slobodnoj volji on je dobrovoljno izabrao put kojim je krenuo i kad je dobio naređenja da od generala mladića da provede ovu operaciju ubijanja imao je mogućnost donijeti različite odluke on je voljno dobrovoljno namjerno odlučio biti odan mladiću prema tome odan tome što je bio cilj radije nego da bude odan svojoj dužnosti kao vojnika i čovjeka i da se povuče njegova dužnost prema njegovom bogu je bila da um, kaže ne njegova dužnost po zakonu je bila da stane da spriječi i da zaštiti. On nikada nije izrekao ni jednu riječ Međunarodnom crvenom krstu, tisku ili bilo kome drugome da prestane uh, činiti to što čini ili da nešto poduzme u vezi s tim što se događalo. On je prigrlio ciljeve vrs ciljeve Mladića. Nikada nismo čuli da je uh, rekao i jednu negativnu riječ o svom vođi i uh, odanom komandantu generalu Mladiću. Odabravši Mladića umjesto zakona, izgubio je svoju čovječnost. On je to međutim učinio uh, iz po vlastitoj slobodnoj volji jer je to bila njegova odluka. On nije netko tko tek pomaže u ovom projektu, ko podržava i pomaže. On predstavlja to strašno protjerivanje i uništenje. Taj jedinstveni genocid u Srebrenici je nešto što on nosi sa sobom lično i što će zauvijek nositi. I postoji samo jedna kazna za ovaj zločin, a to je doživotan zatvor. Hvala vam, predsjedavajući. Hvala gospodine Mekloski. Prepostavljam da ste ovime završili um, uh, iznošenje usmene završne riječi tužilaštva. Na kraju smo današnjeg zasjedanja. Sutra će gospodin Tolimir iznijeti svoje stavove tokom svoje e, završne riječi koju će iznijeti usmeno. E, više nema e, poslova kojima se trebamo baviti danas. Prema tome prekidamo s radom i nastavljamo sutra poslje podne u dva i petnaest u ovoj sudnici broj tri prekidamo s radom molimo ustanite